Što se tiče ovog dijela Ugrovače, tu ima problem. Nije on baš lijep za vidjeti. A što tiče vode, uvijek bilo. Ljudi se pod mostom kupali nekad, što se tiče vode. Bilo je iz kanala, uvijek je bilo Ugrovači vode. Tako da nije ona bila uvijek suva. Uglavnom nije bila suva. Uglavnom nije bila suva. Ja ne mogu sad o detaljima, šta je to prečistač, urađen po tim nekakvim standardima koji znaju svi i koji su projektirali gdje ta voda završila. Tako da ona nije lijepa za vidjeti, taman da je pitka, nije, ona ne valja vidjeti. Pod mostom kupali nekad, što se tiče vode, bilo je iz kanala, uvijek je bilo Ugrovači vode, tako da nije ona bila uvijek. Sljedeća firma se širi, gradi i zapošljava, investiraju u razne i ostale neke projekte koji nemaju ovakvih nus pojava. Ja sam rekao, evo, sad sam nisam mislio spominjati.